Pozdrav draga djeco! Dobrodošli na kanal Začarane priče. Ja sam vaša pripovjedačica i večeras ću vam ispričati jednu vrlo poznatu bajku. Priču o znatiželjnoj djevojčici, jednoj obitelji medvjeda i o tome zašto nikada ne treba ulaziti u tuđu kuću bez pitanja. Smjestite se udobno, pokrijte se toplim pokrivačem i zatvorite oči ako želite. Naša večerašnja priča zove se Zlatokosa i 3 medvjeda. Bila jednom davno u malom selu pored velike šume jedna mala djevojčica. Imala je dugačku, sjajnu zlatnu kosu koja joj je padala sve do struka. Kosa joj je sjala kao sunce. Sjala je kao zlato. Sjala je tako jako da su je svi prozvali Zlatokosa. Zlatokosa je bila vrlo znatiželjna djevojčica. Voljela je istraživati, voljela je sve vidjeti i često, ali često nije slušala što joj mama govori. Jednog sunčanog jutra mama joj je rekla: Zlatokoso, idem do tržnice. Ti ostani u kući. Nemoj nikamo izlaziti, a posebno nemoj u šumu. U šumi živi mnogo divljih životinja. Hoću, mama, obećavam, rekla je Zlatokosa. Ali čim je mama otišla, Zlatokosa je pogledala kroz prozor. Ptice su pjevale na granama. Vjetar je tiho mreškao lišće. Negdje u daljini čula se pjesma šumskog potoka. Šuma je bila tako lijepa, tako zelena, tako primamljiva. Samo malo, pomislila je, samo na trenutak, mama neće znati. I tako je Zlatokosa izašla iz kuće. Tup, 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 išli su njeni mali koraci prema šumi. U šumi je bilo predivno. Sunce je sjalo kroz drveće. Mali zraci svjetla padali su na zemlju kao zlatne trake. Zlatokosa je brala cvijeće, žute maslačke, bijele tratinčice, plave zvončiće. Kosa joj se njihala lijevo desno. Mali leptiri su letjeli oko nje. Njihova krilca lepršala su nježno kroz zrak. Zlatokosa je hodala sve dalje i dalje, sve dok nije shvatila da se izgubila. Joj, uzviknula je, gdje sam ja sad? Mama će biti ljuta. Pogledala je oko sebe. Drveće je bilo gusto. Staze je nestalo. Samo grane, lišće i sjene posvuda. Ali tada kroz drveće ugledala je nešto. Bila je to mala kućica. Drvena, smeđa sa crvenim krovom. Iz dimnjaka se polagano izvijao bijeli dim. Aha, rekla je Zlatokosa. U toj kući mora netko živjeti. Pitaću za put kući. Otrčala je do kuće. Pokucala je na vrata. Kuc, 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 ali nitko nije odgovorio. Pokucala je opet. Kuc, kuc, kuc i opet ništa. Onda je Zlatokosa pažljivo gurnula vrata. Otvorila su se sama. Ima li koga? Viknula je tiho. Dobar dan. Ali u kući je bilo prazno. Sad Zlatokosa je trebala otići. Pametna djevojčica bi zatvorila vrata i otišla. Ali ona je bila znatiželjna. Ušla je unutra. U sredini kuće bio je veliki drveni stol. Na stolu su stajale 3 zdjelice s kašom. Velika zdjela, srednja zdjela i mala, mala zdjelica. Kaša u njima mirisala je predivno. Po cimetu, po medu, po toplom mlijeku. Zlatokosa je odjednom shvatila da je gladna. Pa, pomislila je, vlasnici mi sigurno ne bi zamjerili da kušam samo malo. Prvo je probala iz velike zdjele. O, uzviknula je, ovo je prevruće, vatra mi je u ustima. Onda je probala iz srednje zdjele. Brr, zadrhtala je, ovo je prehladno, kao led. Konačno probala je iz male, male zdjelice. Uzdahnula je sretno. Ovo je baš kako treba.
tako slatko, tako toplo, tako fino. Mljac, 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 mljac. Pojela je svu kašu iz male zdjelice, do zadnje žlice. Sada je Zlatokosa bila sita, ali bila je i umorna od hodanja. Pogledala je oko sebe i vidjela 3 stolice. Velika stolica, srednja stolica i mala, mala stolica. Najprije je sjela na veliku stolicu. Ouč, uzviknula je. Ova stolica je pretvrda, boli me leđa. Onda je sjela na srednju stolicu. Joj, rekla je, ova stolica je premekana, tonem u nju kao u jezero. Konačno sjela je na malu, malu stolicu. Aha, nasmiješila se, ova je baš kako treba, niti tvrda, niti meka, savršena. Ali kako je sjedila, mala stolica je počela škripati, a onda se srušila pod njom. Komadići drveta poletjeli su posvuda. Joj, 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 uzviknula je Zlatokosa. Potrgala sam stolicu, što ću sad? Ali Zlatokosa nije bila samo znatiželjna. Bila je i malo neodgovorna. Umjesto da pokupi komadiće, ona je nastavila istraživati. Pošla je uz drvene stube. Stube su tiho škripale pod njenim malim nogama. Stube su vodile na kat. Tamo je našla sobu sa 3 kreveta. Veliki krevet, srednji krevet i mali, mali krevet. Zlatokosa je bila tako umorna nakon svega. Oči su joj se zatvarale. Prvo je legla u veliki krevet. Auh, uzviknula je. Ovaj jastuk je pretvrd, kao kamen. Onda je probala srednji krevet. Brr, rekla je, ovaj je premekan, padam u njega kao u jamu. Konačno legla je u mali, mali krevet. Uzdahnula je, ovaj je baš kako treba, tako mekan, tako topao. Pokrila se malim, malim pokrivačem. Zatvorila je oči i za nekoliko sekundi zaspala je dubokim snom. Hrn pšu, hrn pšu, hrkala je tiho kao mali mačak, a u međuvremenu daleko u šumi vraćala se obitelj medvjeda. Bili su to tata medvjed, mama medvjedica i njihov sin mali Medo Mišo. Tata medvjed bio je velik i snažan. Imao je dubok glas kao bubanj. Mama medvjedica bila je srednje veličine. Imala je topao, mekan glas. A mali Medo Mišo, on je bio najmanji. Imao je tanak, veseo glasić. Otišli su jutros u šetnju jer im je kaša bila prevruća za jesti. Sad su se vraćali gladni. Kad su stigli kući, tata medvjed je primijetio nešto čudno. Zarežao je dubokim glasom. Vrata su otvorena, mi smo ih sigurno zatvorili. Mama medvjedica je pogledala unutra. Pogledajte, rekla je toplim glasom. Netko je bio ovdje. Ušli su u kuhinju. Tata medvjed je prvi otišao do stola. Pogledao je u svoju veliku zdjelu. Grrrr, zarežao je svojim dubokim glasom. Netko je jeo moju kašu. Mama medvjedica je pogledala u svoju srednju zdjelu. Oh, draga moja, rekla je, netko je jeo i moju kašu. A mali Medo Mišo? Mali Medo Mišo je pogledao u svoju malu zdjelicu. Njegove male oči su se napunile suzama. Joj, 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 zaplakao je tankim glasićem. Netko je pojeo svu moju kašu, do zadnje žlice. Mama medvjedica je zagrlila Mišu. Ne plači, dušo, napravit ću ti novu. Ali tada su pogledali oko sebe i vidjeli stolice. Tata medvjed je vidio svoju veliku stolicu. Grrr, zarežao je opet.
Netko je sjedio na mojoj stolici. Mama medvjedica je vidjela svoju srednju stolicu. Oh ne, rekla je, i netko je sjedio na mojoj stolici. A mali Medo Mišo je pogledao tamo gdje je bila njegova stolica. Ali stolica više nije bila tamo. Bili su to samo komadići drveta. Buhu, buhu, zaplakao je. Netko je razbio moju stolicu. Mama medvjedica ga je opet zagrlila. Tata će ti napraviti novu, ne brini. Ali onda je tata medvjed nešto pomislio. Ako je netko jeo našu kašu i sjedio na našim stolicama, možda je još uvijek u kući. Sva 3 medvjeda su tiho krenula prema stubama. Stube su tiho škripale pod njihovim koracima. Ušli su u sobu s krevetima. Tata medvjed je odmah pogledao svoj veliki krevet. Grrr, zarežao je. Netko je ležao u mom krevetu. Mama medvjedica je pogledala svoj srednji krevet. Ah, draga, rekla je nježno. I netko je ležao u mom krevetu. A mali Medo Mišo je pogledao svoj mali krevet. I tamo je vidio Zlatokosu kako spava, sa svojom dugačkom zlatnom kosom po jastuku. Pogledajte, uzviknuo je mali Mišo. Netko je u mom krevetu i još uvijek je tu. U tom trenutku Zlatokosa se probudila. Otvorila je oči i vidjela velikog medvjeda, srednjeg medvjeda i malog Medu. Svi su je gledali. A! Vrisnula je Zlatokosa. Medvjedi! Skočila je iz kreveta, potrčala je niz stube. Istrčala je iz kuće brže nego ikad. Trčala je kroz šumu. Njena zlatna kosa je letjela za njom. Nije ni gledala kuda ide. Samo je trčala i trčala i trčala. Sve dok nije izašla iz šume i ugledala svoju kuću. Kad je stigla doma, bacila se u zagrljaj svoje mame. Mama, mama, plakala je. Bila sam loša. Otišla sam u šumu, iako si mi ti rekla da ne idem. Ušla sam u tuđu kuću, jela sam tuđu hranu, potrgala sam tuđu stolicu, spavala sam u tuđem krevetu. Oprosti mi. Mama ju je zagrlila čvrsto. Dušo moja, rekla je, naučila si važnu lekciju. Sljedeći put ćeš me slušati, zar ne? Hoću, mama, obećavam, nikada više neću ulaziti u tuđe kuće bez pitanja. Niti ću više dirati tuđe stvari bez dopuštenja. A medvjedi? Medvjedi su se vratili u svoju kuću. Tata je popravio malu stolicu. Mama je napravila novu kašu. A mali Medo Mišo je legao u svoj krevet i zaspao sretno. I tako je Zlatokosa od tog dana postala mnogo pažljivija. Slušala je mamu, pitala je za dopuštenje prije nego se nekamo uputila sama. A u šumu više nikad nije ulazila sama. I živjela je sretno, dugo i mirno. Eto, draga djeco, to je bila naša večerašnja priča. Sad zatvorite oči, pomislite na nešto lijepo i zaspite mirno, znajući da uvijek postoji netko tko će vas zaštititi. Laku noć i lijepe snove. Vidimo se uskoro u novoj začaranoj priči.